Thank you.
Thank you.
sam sa 5-6 skoro Jelić Mate, 6. mjesto sa skoro 7-4 Tomislav Pucar, 5. mjesto sa isti skoro 7-4 Lončar Davor, 4. mjesto sa isti skoro 7-4 Niko Simović, ali on imao 2-0, Lončar imao 1-1 i Pucar imao 0-2, dakle bila je čista situacija. 3. mjesto i petar organizatora osvojio je na opće iznenađenje ugodno Filip Zeljko. Drugo mjesto u skoru 9-2 Luka Pučec. I 11-0 i prvo mjesto Filip Čipić. Nagrada je predao trener i predsjednik organizatora Vladimir Petrović. Organizatora i sudačke službe zahvaljujem se svim sudionicima, dakle igračima, trenerima i navijačima. Želim vam uspjeha i u buduće. Prikazali ste vrlo dobre igre. Netko nije zadovoljan s raspadom. Znači, drugi je, bit će možda i drugačije na nekom drugom mjestu. Eto, toliko, sretan put svima kući i uspjeha u zadnjem radu. A ko hoće rezultate, ako neko nije napisao od trenera, ja ću ih ovdje doći ovdje, kopirat će Thank you.
Yeah!
So. Thank you.
Thank you.